Jedan od najjednostavnijih načina da iskoristiš digitalne vještine za svoju neku karijeru je da se s njima zaposliš u drugim poduzećima. I zato smo napravili ovu tu edukaciju za savjeti kako postići te uspjehe u svojoj nekoj digitalnoj karijeri. To je relativno zahtjevan proces, pogotovo ako počinješ i nemaš još nikakvog iskustva u digitalnim vještinama, ali na digitalnom superhronu možeš naučiti jako puno tih digitalnih vještina i doći na stvarno visoku razinu relativno brzo. I s time je onda jako bitno kako ih ajmo reći, pokazati, kako napraviti portfolio i iskupiti iskustvo da onda možeš početi tražiti neke kvalitetne poslove. Bilo da se radi kod nas, bilo da se radi nešto remote za van. Uglavnom, prilika je užasno puno i naravno da jedan razlog zašto se ljudi toliko traže ovakve edukacije je upravo zato što svugdje sada se traže digitalne vještine i najbolji poslovi se baziraju na digitalnim vještinama. Tako da stvarno mislim da je šteta ne iskoristiti to na način da si poboljšaš karijeru vrlo jednostavno i ostvariš relativno bolje nadprosječne prihode. U smislu boljih plaća i boljih uvjeta u tim područjima. Znači, digitalne marketing agencije, svi mogući veće firme imaju digitalne odjele. Ima toliko primjena gdje digitalne vještine možeš iskoristiti da jednostavno mogu bi pričati danima o tome i osobno kroz svoje zaposlenike, kroz cijelu karijeru, kroz klijente koje sam imao, kroz partnere, kroz sve moguće ljudi, studente, polaznike, članove digitalnog superheroja, sam se nagledao toliko priča i primjera gdje su se ljudi sve na temelju ovih edukacija zapošljavali, kakve poslove su našli što kod nas, što vani, pa su se vratili tu, pa su neki bacili se onda u freelancere. Znači, nisam do sad vidio nikoga da je stvarno zaglibio i rekao nisam uspio iskoristiti digitalne vještine, a da se stvarno potrudio oko njih i da ih je stvarno naučio. Tako da u ovoj edukaciji sam htio ti pomoći u smislu i ovim drugim nekim stvarima. Kako da se istakneš na tim razgovorima, kako da se istakneš u prijavi, kako da nađeš zapravo dobre, koji su to dobri poslodavci, kako ih prepoznati, kako se povezati s ljudima u industriji pa da dobivaš neke već, da te ljudi prepoznaju i da mogu dobiti neku preporuku. Tako da Dosta toga ima, nije to velika edukacija, nema tu sad nekih pretpostavki se zapravo najviše bazira na ostalim edukacijama gdje moraš naučiti konkretne digitalne vještine, ali ova edukacija po meni pomaže svakome da se nekako na pravi način prezentira kao digitalni stručnjak. Također, ako ti baš nije ti baš primarno da se želiš zaposliti baš na nekoj poziciji tipa Google Analytics ili voditelj digitalnog marketinga ili nešto tako, nego jednostavno možda baviš se nečim drugim, imaš neku drugu, da li si menadžer, si menadžerka ili čak jak si u financijama ili šta ja znam šta. Na CV-u digitalne vještine definitivno su plus, jer po meni mislim da trenutačno u svim nekim kvalitetnim firmama nema sastanka uprave, nema sastanka menadžmenta, nema sastanka timova gdje se ne raspravlja u nekom aspektu na neki digitalni način ili kroz neku digitalnu sferu. Znači, jednostavno to je nemoguće danas. I taj trend će ići samo sve više i više. Znači, poznavanje alata za projektni menadžment, poznavanje komunikacijskih alata za internet, tipa Slack i tako dalje, poznavanje nekih stvari koje se tiču interne nekih poslovnih procesa kao digitaliziranih poslovnih procesa je veliki plus kada se neko, primjerice, pogotovo i ja isto kada gledam neke prijave za posao, kad mi dođu automatski neko ko ima digitalno, dobro, mislim, za mene je to normalno da ću gledat, ali hoću reći, stvarno je jako lijepo to izgleda kad se vidi da se po tim digitalnim vještinama neko ističe. I to je vizija digitalnog superheroja. Znači, u svim drugim edukacijama, za jednu mjesečnu članarinu, kada uplatiš, dobiš ne pristup samo ovoj edukaciji, nego svim edukacijama. I na kraju svih tih edukacija možeš dobiti i certifikat, naravno, koji ti pokazuje da si savladala tu edukaciju. Dodatno, možemo, znači, ja osobno želim biti tu jako otvoren prema svim našim članovima digitalnog superheroja, i dajemo im i direktne savjete i pomoć i feedback i tako dalje, ali ako neko se stvarno iskaže i pokaže nam kroz zadatke koje radi u edukacijama da je savladao i savladala određenu vještinu na nekoj dobroj razini, pa ako se neki puta i čujemo ili surađujemo u nekoj grupi preko Zooma ili preko nekog live streama,
sam osobno spreman također isto davati preporuke za ono što pokažeš da si stvarno naučila. Tako da cilj nam je da stvarno dati fakat veliku vrijednost kroz naše edukacije i sve što nudimo u digitalnom superheroju, ali i pomoći ti da postigneš te svoje ciljeve. Ako je nešto što možemo napraviti korisno za tebe, to ćemo napraviti. Tako da pogledaj šta je sve na ovoj stranici, pogledaj koje sve neke stvari smo ostavili besplatno, a za punu edukaciju moraš se učlaniti, platiš prvu članarinu, ali ima 14 dana u kojima možeš potražiti povrat, tako da ti iz nekog razloga to ne odgovara, bez ikih pitanja možeš dobiti nazad. Cijene saznaj negdje na stranici, one također stalno mijenjaju, uvijek ima neku posebnu ponudu, pa prouči i nađi na stranici sve što te zanima. Prouči druge edukacije, odi na naš Instagram, tamo stavljamo klipiće iz plaćenih edukacija da to još dodatno malo osjetiš i eto, bit će mi drago da se učlaniš i da ti pomognemo uz digitalne vještine, da ti pomognemo i da postigneš neku super digitalnu karijeru i da onda i o tebi slušam kako si zadovoljna i kako radiš u nekom super cool poslu, super cool firmi. Eto, hvala ti i vidimo se.